Lijep pozdrav, mlade dame i mlada gospoda. Jeste li znali kako račun za struju ne postoji, kako struju uopće ne trošimo, ali će mnogo ljudi ipak platiti tu struju? Ja sam Bojan Markićević. U ovom videu ćemo saznati što to zapravo plaćamo kada uključimo snažne električne i elektroničke uređaje da rade za nas. A video ko video iskoristite mudro i promišljeno. Zaustavite, premotajte, ubrzajte ili usporite. Kako god vam odgovara da bi bolje nešto shvatili, možda zapisali ili dublje analizirali. Prednost video lekcije je što u pravom životu nema premotavanja, vraćanja i usporavanja. Pojave vezane za elektricitet jedne su od najmoćnijih sila prirode. Poznajemo ih od najranijih civilizacija i ljudi su im često pripisivali neke nadnaravne moći, božanstva, vjerojatno u nedostatku boljeg razumijevanja. Sredinom 19. stoljeća obuzdali smo i naučili kontrolirati te fenomene kako bi osnažili ljudsku civilizaciju i osvijetlili im put daljnjem razvoju. Stotine godina znanstvenih otkrića i izuma, upornog, strpljivog, marljivog rada, mnoštva znanstvenika dovelo nas je tu. Ali nadasve ljudske želje za znanjem i razumijevanjem svijeta oko njih, ljudske znatiželje i strasti, nebrojeno puta, svaki dan, svako od nas, jednim pokretom prsta, ponekad čak ni to, pozivamo električnu energiju da nam služi, ne razmišljajući o privilegiji koju imamo, jer smo eto, upravo tu i upravo sada. Pristup električnoj energiji bitan je čimbenik za ublažavanje siromaštva, ekonomskog razvoja i poboljšanja životnih uvjeta. Iako ne postoji jedinstvena, univerzalna, opće prihvaćena definicija što to znači pristup elektricitetu ili električnoj energiji, ipak se većina definicija slaže u tome kako se tu radi o skupu nekoliko kriterija, o dostupnosti električne struje, sigurnim uvjetima za pripremu hrane i nekoj minimalnoj razini korištenja električne energije. Međunarodna agencija za energiju, kao neovisna organizacija pod plaštom OECD-a, Organizacije za ekonomsku suradnju i razvoj, čega Republika Hrvatska nije član, govori o minimalnim uvjetima koje kućanstvo treba zadovoljiti, kako ruralno, tako i urbano kućanstvo. Situacija se na našem planetu popravlja. Polako, ali sigurno. I definitivno možemo reći kako nam je sve bolje i bolje. Barem iz konteksta pristupa električnoj energiji. 1990. godine približno 71% svjetske populacije imalo je pristup električnoj energiji, a 2016. godine taj je postotak porastao na 87%. Stoga, iako vam je električna energija nešto što uzimate zdravo za gotovo, znajte kako je 2016. godine oko 940 milijuna ljudi na našem planetu živjelo bez nje. To je otprilike kao 235 država kao što je Republika Hrvatska. U Europi živi oko 720 milijuna ljudi. Zamislite, prije 4 godine, 2016. broj ljudi koji nisu imali pristup električnoj energiji na svjetskoj razini bio je veći za 200 milijuna od onoga koliko sada procjenjujemo da živi u Europi. Mi smo privilegirani samo zato što imamo pristup električnoj energiji i tu veliku privilegiju plaćamo, i to relativno malo, obzirom koliko smo ovisni o njoj. Svi, pa i vaš profesor. Dobio sam račun za struju. Idemo vidjeti što se nalazi unutra. U računu za struju, kako ga popularno zovemo, naplaćeno nam je nešto u KWH. Evo, i u računu za grijanje je isto naplaćeno nešto u KWH. Piše energija za proizvodnju toplinske energije. Primijetite ovo, naplaćuje se energija kojom se proizvodi energija i energija za distribuciju toplinske energije, to jest energija potrebna za dostavljanje energije. Ta dostava toplinske energije sigurno je dostavljena zahvaljujući električnoj energiji. Vratimo se računu za struju gdje možemo vidjeti nekoliko zanimljivih zanimljivosti. Imamo električnu energiju više i niže dnevne tarifne stavke. To znači da je ta struja, pod navodnicima, nekad tijekom dana jeftinija, nekad skuplja. Mjerna jedinica je nešto u KWH. Ja sam u ovom mjesecu potrošio 203 KWH po višoj tarifi, a 61 po nižoj. Tu mogu zaključiti kako nisam baš dobar. Trebam se malo reorganizirati i probati smanjiti potrošnju tijekom skuplje tarife i što god da radim s potrošnjom električne energije, to raditi tijekom jeftinije tarife. Sve pet.
samo što trebamo odgonetnuti što je taj KWH. Što možemo reći o ovoj mjernoj jedinici? U fizici smo naučili kako sve fizičke veličine imaju i pripadnu mjernu jedinicu. U fizici, ali i u ostalim znanostima mjerimo i stvaramo stvari te ih uspoređujemo s poznatim ili dogovorenim veličinama. Bez mjerne jedinice pričamo samo o brojevima koji nam mogu nešto reći o iznosu, ali bez dubljeg razumijevanja mjernih jedinica teško možemo doći do shvaćanja fizičkih procesa i pojava. Prije nego zajedno analiziramo što znači ova mjerna jedinica i što iz nje možemo zaključiti, predlažem da samostalno o tome razmislite. Što prepoznajete i što možete iz nje zaključiti? Stoga pauzirajte video i probajte to analizirati što je bolje moguće. Nemojte se zadovoljavati s nepotpunim i nedovršenim odgovorima. Biće ovakvih trenutaka još, pa kad vidite ovaj znak, iskoristite tu priliku da samostalno nešto zaključite. Usporedite vlastita razmišljanja i stavove i što je još važnije, razlikujte ih od znanstvenih činjenica. KWH. Ovaj K na početku predstavlja takozvani dekadski predmetak, prefiks, koji označava kako je nešto 1000 puta veće. Koristimo ga u kilometrima, u kilobajtima. Možete li se sjetiti gdje se još koristi kilo? Iz matematike primjerice u 7. razredu naučili smo povezivati predmetke, prefikse mjernih jedinica s zapisom potencije baze 10 i cijelobrojnim eksponentom. Prisjetimo se kako veće i manje mjerne jedinice tvorimo dodavanjem prefiksa koji označavaju koliko je puta nešto manje ili veće. Tako primjerice G označava dekadski prefiks giga, 1,90 puta više, to jest 10 na 9. Mega, 1000 puta više, odnosno milijun puta više, to jest 10 na 6. I tako dalje, i tako dalje. A sad idemo na H. Međunarodni sustav mjernih jedinica, takozvani SI, definira H kao simbol za ne SI mjernu jedinicu, ali prihvatljivu za korištenje u SI mjernim jedinicama, kao 1 sat koji je jednak 3600 sekundi. Kada to uzmemo u razmatranje, možemo reći kako je ova mjerna jedinica s računa za električnu energiju zapravo 1000 duplove puta 3600 sekundi. Ako to napišemo na drugi način, dobivamo 3.600.000 duplove s. Primjenimo li zapis potencije baze 10 s cijelobrojnim eksponentom, možemo napisati kako je to 3,6 puta 10 na 6 duplove s, odnosno 3,6 MW s. To je prilično velik broj. Ali iako velik, pravo pitanje je što taj broj predstavlja. Što predstavlja duplove kao mjerna jedinica? Sad je dobar trenutak za pritisnuti pauzu. Duplove predstavlja mjernu jedinicu koju izgovaramo watt. I to je mjerna jedinica nazvana po škotskom izumitelju, inženjeru i kemičaru s kraja 18. i početka 19. stoljeća. On je bio lik koji je u znanstveni rječnik, vokabular, uveo koncept konjske snage, arhaične, stare mjerne jedinice za snagu, koja nije više u upotrebi, barem ne u fizici. Konjska snaga, na engleskom horsepower, se koristila i prije nego što je James Watt, i to nekih 100 do 150 godina prije njega, negdje u 17. stoljeću. Odnosila se na prosječnu snagu konja koji bi preko koloture, motovila, namatali neki konop, povraz. Ti su konji služili kao radna snaga u lukama za podizanje teških tereta, ali čovjek je odavno u poljoprivredi koristio snažne životinje. Još uvijek se zna često čuti, pogotovo kad se priča o nekim jurlicama, automobilima i slično, koliko konja ima. No, Wattov je izniman doprinos razvoju ljudske vrste i tehnologije povezan s parnim strojem. I ako ste pažljivo slušali prethodne riječi, Watt je mjerna jedinica za snagu. Predlažem da se samostalno podsjetite tražeći po arhivi vašeg mozga ili koristeći internet kako smo definirali snagu. Riječ snaga često možemo čuti u svakodnevnom životu. U jezičnom smislu snaga može imati različita značenja, no iz pogleda fizike snaga je vrlo specifična i dobro definirana fizička veličina. Sposobnost točnog određivanja snage bila je ključna vještina prvih inženjera dok su razvijali parne strojeve koji dovode do industrijske revolucije. Snaga je količnik rada i vremena u kojem se taj rad obavlja. Drugim riječima, to je mjera količine rada obavljenog u nekom vremenu.
Snagu označavamo s velikim slovom P. Za tu oznaku postoje jezični i povijesni razlozi. Snaga, kako je mi zovemo, ima jezični korijen u staroslavenskom jeziku, ali simbol P vuče porijeklo iz engleskog, koji spada u germanski jezik. Na engleskom je snaga power, pa na takvom nazivu, pogotovo engleskoj verziji, ali simbolu fizičke veličine za snagu, vjerojatno možemo zahvaliti nekom konju ili konjima, jer horsepower. Tu trebamo biti vrlo pažljivi. Kako smo se već podsjetili, pripadna mjerna jedinica snage je watt, duplove, a u definiciji snage koristimo rad, za što također koristimo istu oznaku, duplove. Dok za mjernu jedinicu rada koristimo veliko slovo J, koju izgovaramo kao joule. Stoga, ako uglatnim zagradama odvajamo mjerne jedinice, možemo odvojeno razmatrati oznake za fizičke veličine od oznaka za mjerne jedinice. Ali matematička pravila su ista. Vrijede u cijelom svemiru. Neki će reći da je matematika univerzalni jezik svemira, tako da i s fizičkim veličinama, ali i s mjernim jedinicama možemo jednostavno računati. Pa možemo pisati kako je watt jednak joule po sekundi. I sada, kao inače u znanosti i znanstvenoj metodi, od početnog pitanja preko skupljanja dokaza, pokušavanja, odgovaranja i usporedbe dokaza, istovremeno se otvara drugo pitanje. Znanost i istraživanje općenito tako funkcionira. U potrazi za odgovorom i objašnjenjem neke pojave često se pojavljuju nova pitanja i uočavaju nove zanimljivosti. Kako bi svijet bolje i detaljnije objasnili i shvatili, vrlo je bitno pratiti vlastitu znatiželju, ali u tom procesu biti strpljiv, staložen i smiren. Iz analize mjerne jedinice sada možemo zaključiti što je vaš profesor platio u računu za struju. Naplaćeno je puno watt sekundi, odnosno snaga puta vrijeme. Zaključili smo kako je watt jednak joule po sekundi, i ako tu relaciju napišemo malo drugačije, koristeći ljepotu i eleganciju matematike kao alata, možemo jednostavnim matematičkim operacijama napisati kako je watt puta sekunda jednak joule. To znači kako je u računu za struju naplaćena mjerna jedinica watt puta sekunda, što zapravo predstavlja joule. A joule je mjerna jedinica za rad. Joule je također mjerna jedinica za energiju, pa je u računu naplaćen rad, odnosno energija, odnosno... Da. Kako su povezani rad i energija u električnim pojavama je tema za neki drugi video. Sada bi bilo zanimljivo pogledati i analizirati kako su snaga i rad povezani s električnom strujom. Kako su te dvije fizičke veličine, rad i snaga, povezani s električnim pojavama, s usmjerenim gibanjem naboja. Jer na kraju krajeva mi trošimo struju, zar ne? Snaga je mjera rada koji je obavljen u nekom vremenu, ili drugačije rečeno mjera prijenosa energije. Razumijevanje snage, ali i njeno mjerenje nastavlja biti ključan element u shvaćanju kako najbolje i najefikasnije iskoristiti izvore energije koji pokreću moderni svijet. No tu se sad javlja zavrzlama. Jedna stvar je sigurna, većina ljudi krivo govore kako troše električnu struju. Pa i ja vrlo često, vjerojatno zahvaljujući tome što u strujni krug spajamo različita trošila, koja nam pomažu kako bi neke stvari u životu napravili i uradili lakše. Mutili, kuhali, prali, osvjetljavali, grijali, hladili i na kraju krajeva gledali ovaj video. Dobijemo račun za struju i taj luksuz što imamo pristup električnoj energiji plaćamo. Ono što treba znati je, elektroni se ne troše, ne umaraju. Električnu energiju upotrebljavamo za proizvodnju nekih drugih energija. Zakon očuvanja električnog naboja kaže da se električni naboj ne može ni stvoriti, ni uništiti. On samo može prelaziti s jednog tijela na drugo tijelo. A elektron ima svojstvo da je nabijen, električki nabijen. Pa bi trošenje naboja značilo uništavanje. A to ne može. Pa se sada javlja pitanje kako tu snagu staviti u svijet struje. Staviti u kontekst struje. U kontekst električnih pojava. Pogotovo nas zanima u ovom trenutku kako snagu povezati s gibanjima naboja, to jest s električnom strujom, zapravo s električnim nabojem. Obzirom kako u ovoj relaciji nemamo naboj, nego imamo samo rad i vrijeme, mogli bismo reći da smo u problemu. Nema problema.
No postoji jednostavan matematički trik koji fizika često koristi. Ako nešto nedostaje, potrudi se bolje pronaći to. Iskoristit ćemo postupak proširivanja razlomka. Ukoliko našu jednadžbu istovremeno i pomnožimo i podijelimo s električnim nabojem, relacija nam ostaje ista. Drugim riječima, razlomak množimo s jedinicom, jer Q i Q se mogu skratiti pa samom razlomku ništa ne mijenjamo. Relacija onda ostaje ista, ali smo unutra postavili naboj. Pitanje je možemo li to iskoristiti u našu korist. Sada u nazivniku koristimo svojstvo komutativnosti množenja, to jest mijenjamo mjesta naboja i vremena. Ovo radimo tek zbog toga što kada taj razlomak napišemo kao umnožak dva razlomka, stvari postaju jasnije i možemo uočiti kako mali trik proširivanja razlomka s nabojem otvara drugu perspektivu. Drugim riječima, nedostajao nam je naboj, pa ga s ovim trikom stavljamo u jednadžbu, a da samu relaciju pritom ne mijenjamo. Cool, zar ne? Možete li prepoznati što je ovaj prvi dio? What? Prisjetimo se kako je električni napon definiran kao kvocijent rada kojeg obavi izvor pri razdvajanju naboja i količine tog razdvojenog naboja. Drugim riječima, ili bolje rečeno slovima, to jest oznakama koje ne ovise o korištenom jeziku, možemo napisati U je jednako W kroz Q, tako da nas cijeli svijet razumije, jer koristimo uobičajene međunarodne oznake za napon, rad i električni naboj. A što je ovaj drugi dio? Challenge accepted. U ovom drugom dijelu možemo prepoznati definiciju električne struje koja je omjer naboja Q i vremena T u kojem taj naboj proteče kroz neko promatrano mjesto, odnosno I je jednako Q kroz T. Kombiniranjem prethodnog znanja i jednog jednostavnog matemagičarskog trika otkrivamo novu relaciju za snagu. Možemo napisati kako je P jednako U puta I. I to je izraz koji predstavlja snagu i to upravo onoga što želimo shvatiti, snagu električne struje. Za snagu električne struje koristimo isti simbol, kao i općenito za snagu, P, jer snaga je snaga, bez obzira kako mi nju opisivali. Koristimo energiju za obavljanje rada. Kada upalimo neko električno ili elektroničko trošilo, često ćemo pitati je li radi, misleći pri tome je li ta naprava obavlja onaj zadatak, onu funkciju za koju je napravljena. Vrlo vjerojatno ukoliko ne radi možemo reći kako nema struje, što znači ako radi ima struje, ako ne radi nema struje. Onda je logično zaključiti kako je upravo električna struja ta koja obavlja rad. Ona je usmjereno gibanje električnog naboja koji omogućava energiji da prijeđe iz jednog oblika u drugi, iz električne energije u toplinsku, mehaničku, svjetlosnu, u neki drugi oblik koji možemo direktno iskoristiti. Pitanje koje se tu otvara, što je rad električne struje zapravo? Kako bi odgovorili i na to pitanje, ponovimo što smo do sada naučili. Snaga je mjera rada obavljenog u nekom vremenu, a snaga električne struje je umnožak električnog napona i električne struje. Analizom te dvije jednadžbe vidimo da snagu, kao takvu, možemo razmatrati s nekoliko gledišta, iz nekoliko perspektiva. S jedne strane povezana je s radom, a s druge strane s električnim pojavama. A snaga je snaga, kako god je mi zvali, pa možemo reći da je ova snaga s radom jednaka ovoj sa strujom. Kombiniranjem ta dva izraza možemo spojiti jednadžbu u kojoj istovremeno imamo i rad i električnu struju. Množenjem s vremenom, varijablu koja predstavlja vrijeme prebacujemo na desnu stranu i dobivamo izraz za rad električne struje. Ako pogledamo mjerne jedinice, vidimo kako je joule jednak volt puta amper puta sekunda. A pošto je volt puta amper zapravo watt, što smo mogli možda primijetiti prije, možemo pisati kako je joule jednak watt puta sekunda. Što znači da se računom za struju ne plaća struja, nego potrošnja električne energije koju koristimo za obavljanje rada. Predlažem malo kućno istraživanje. Istražite brojilo električne energije u svom domu, odnosno uređaj koji mjeri vašu potrošnju električne energije na osnovu kojeg se plaća luksuz pristupa i korištenja ljudske inovativnosti da kontrolira električne pojave. Vjerojatno se nalazi negdje u podrumu ili izvan stana, kuće,
Možda i kod razvodne kutije. Savjetujte se s nekom starijom osobom i zajedno potražite gdje vam se nalazi brojilo električne energije. U energetskoj mreži Hrvatske elektroprivrede za mjerenje potrošnje električne energije koristi se oko 30 osnovnih tipova brojila električne energije koja se po načinu izvedbe mogu svrstati u dvije kategorije: elektromehaničko brojilo i elektroničko brojilo. Elektromehanička brojila, riječ koja u sebi ima elektrodio, kao prvi dio riječ koja označuje da se odnosi na električne pojave, elektricitet, električnu struju. Još i stari grčki elektron je predstavljao jantar, a danas predstavlja uređaje i pojave kroz koje kontroliramo elektrone i električne naboje da rade ono što mi želimo. I pridjev mehanički, što znači onaj koji ima mehanizam, koji radi na mehanizam, isto tako iz grčkog mehanikos, što predstavlja umjetno ili strojni. Elektromehanička brojila mogu registrirati potrošnju u jednoj ili dvije tarife, što je vidljivo na samom broju, jedan ili dva brojčanika. Brojilo električne energije mjeri potrošnju energije u kilovat-satima, što sada znamo što je, i prikazuje trenutnu registriranu ukupnu potrošnju energije. Na njemu možete očitati ukupnu potrošenu električnu energiju tijekom više i niže tarife, a trenutno aktivnu tarifu možete vidjeti sa strane na pokazivaču. Vidjet ćete kako kod elektromehaničkih brojila postoji kružni aluminijski disk koji se okreće između dva magneta dok električna struja ulazi u stan ili kuću. Brzina diska je direktno proporcionalna s količinom upotrebljenih vata. Primjerice, vrtit će se 5 puta brže za 500 vata u usporedbi sa 100 vata. Kod elektroničkog brojila nema diska, ali je vidljiv displej, zaslon s brojevima, koji se izmjenjuju ovisno o struji koja ulazi. Ne postoji odvojeni zaslon za višu ili nižu tarifu, zbog toga je potrebno obratiti pozornost na dodatne oznake, koje ukazuju na koju se tarifu odnosi trenutni prikaz na zaslonu, ekranu, displeju, kako god hoćete. Kod ovih modernih elektroničkih brojila uređaj za prebacivanje tarife je ugrađen u brojilo. Viša tarifa je označena brojem 1, tar 1 i kodom mjerne vrijednosti 181, a niža tarifa označava se s brojem 2, tar 2 i kodom mjerne vrijednosti 182. Osnovni kodovi, šifre, mjernih vrijednosti napisane su na brojilu, ali su ponekad teže čitljivi u hodnicima s lošom rasvjetom i brojilima smještenima u ormariće. Ponesite lampicu. Brzina promjene brojeva na displeju je također proporcionalna sa snagom električnih trošila spojenih unutar stana ili kuće. Treba pripaziti jer se na zaslonu elektroničkih brojila svakih 10 sekundi izmjenjuju prikazane količine i pokazuju potrošnju u višoj, odnosno nižoj tarifi, datum, vrijeme te ostvarenu snagu. Bilo kako bilo, na oba tipa brojila možete mjeriti i izmjeriti koliko vata pojedini uređaj troši. Prvo, potrudite se ugasiti i isključiti sve električne uređaje u stanu ili kući. Vjerojatno možete zanemariti električne satove i sitne potrošače do 2 vata snage. Potrošnja tih uređaja vjerojatno neće biti primjetna, to jest ne očekujemo uočljivu vrtnju diska kod elektromehaničkog brojila, dok za elektroničko brojilo izmjena brojeva ne bi trebala biti brza. Iskreno, taj dio ne znam jer vaš profesor nema takvo brojilo u svom stanu. Inače je zgodno znati kako će ušteda biti još bolja ukoliko uređaj isključite iz utičnice, a ne samo ako ga ugasite. Nakon što ste se osigurali da ste ugasili sve potrošače, uključite 100-vatnu žarulju ili sušilo za kosu čiju snagu u većini slučajeva možete očitati na njemu, ili upalite mikrovalnu pećnicu čiju snagu sigurno možete očitati iza pećnice na nekoj zaljepljenoj deklaraciji. U svakom slučaju, spojite trošilo poznate snage i zabilježite koliko je vremena potrebno disku da napravi 5 cijelih okretaja. Oznaka na disku će vam olakšati to mjerenje. Kako bi bili sigurni u svoja mjerenja, postupak možete ponoviti nekoliko puta. Preporučujem barem 10 mjerenja vremena za 5 okretaja diska. U slučaju da imate elektroničko brojilo, zabilježite sa štopericom vrijeme potrebno da se na displeju izmijeni unaprijed određeni broj. Kod elektroničkog brojila pripazite jer se na zaslonu na izmjenici izmjenjuju prikazi različitih tarifa. Trebate se osigurati da mjerite upravo ono što želite izmjeriti, inače džaba ste mjerili. Nakon toga isključite trošilo poznate snage i uključite trošilo nepoznate snage.
Pristupite mjerenju vremena za iste intervale, isti broj okretaja diska u slučaju elektromehaničkog brojila, odnosno istu promjenu brojeva na displeju u slučaju elektroničkog brojila. Ukoliko vam je potrebno, isto vrijeme za 5 okretaja diska ili određenu izmjenu znamenki na displeju, ekranu, kako god hoćete, tada je vaše trošilo iste snage. No što možete zaključiti ukoliko izmjerite više vremena za isti broj okretaja ili isti broj izmjena brojeva na displeju? Što zaključujete ukoliko izmjerite manje vremena nego s uređajem poznate snage? Na ovakav način možete prilično precizno izmjeriti nepoznatu snagu nekog trošila spojenog na kućnu električnu mrežu. Predlažem da u vaše bilježnice napišete izvještaj s detaljnim opisima vaših mjerenja. Probajte procijeniti snagu trošila nepoznate snage prije nego izvršite mjerenje, pa to usporedite s mjerenjima. Uvijek je zgodno razmisliti prije nego nešto napravite, ali je istovremeno iznimno bitno znati analizirati ukoliko se vaša razmišljanja, stavovi i uvjerenja ne poklapaju s činjenicama i mjerenjima. Jer u većini slučajeva čovjek misli da razmišlja, dok u stvarnosti samo preraspodjeljuje vlastite predrasude. Sretno! A video iskoristite mudro i promišljeno. Zaustavite, ubrzajte, usporite, premotajte, kako god vam odgovara da bi bolje nešto shvatili.